mislim da mi je ovo prvi put u karijeri, da sam tamo, koliko me sjećanje služi sad, nije slučajno da sam možda bio sa Đavolom još 80-ih tamo, ali to je toliko daleko i toliko puno rijeke, vode u rijeci proteklo od tog vremena da sam možda i zaboravio. Ritam tvojih koraka. Da bi nagradio svoje uredne poslovne korisnike, ugostiteljske objekte koji redovito plaćaju autorsku naknadu, HD ZAMP je organizirao natječaj na nivou cijele države, najglazba za najprovod. Poanta natječaja, cilj natječaja bio je pronaći kafe, bar ili bilo koji ugostiteljski objekt čiji će posjetitelji najvećim brojem lajkova proglasiti upravo to mjesto onim koje najbolje u Hrvatskoj koristi glazbu. Dosta se javilo ugostiteljskih objekata, a pobjednik natječaja je kafe bar Costa Rica iz Hrvatske Kostajnice. Tu se večeras nalazimo i oni su večeras i Hrvatska Kostajnica cijela zapravo na poklon dobili koncert Nene Belane. Ovaj događaj je jedan od većih događaja ovo ljeto i mi smo na tome zahvalni i Kostariki što sudjeluje i što je uključila grad u to sve, jer kada je bilo ono natjecanje, mi smo se svi zajedno okupili da jednostavno prikupimo taj broj bodova i lajkova. Kasnije smo, inače Dan grada je ovdje 13.6. za Svetog Antuna Padovanskog, jednostavno građani će u vrijeme Dana grada imati jedan od većih koncerata na ovom području. A gdje si ti, jedina moja ljubavi? Pošto grad je malen grad, ne dešavaju se jako često tako veliki koncerti, tako da ovo ne samo za kafe bar Costa Rica, nego i za cijeli grad znači jako puno. Tako da je to eto ujedno i poklon cijelom gradu, ne samo nama. Glazba i ugostiteljski biznis naravno prirodno idu dobro zajedno, to ćemo i to vidimo i večeras i ovdje. To je povezani krug, dakle glazbenici sviraju glazbu koja se izvodi uživo ili na medijskim postajama, u kafe barovima koji zahvaljujući dobroj glazbi poboljšavaju atmosferu u svom objektu i na kraju krajeva rade viši profit. Taj krug večeras na jedan ležeran, lijep, opušten način spajamo i zatvaramo ovdje u kafe baru Costa Rica. Nismo se nadali da ćemo dobiti uopće. Mislim, ono, ipak je bilo za cijelu Hrvatsku, ali tako, da. Pa evo, super. Ipak to najmanji grad sigurno u Hrvatskoj, jedan od najmanjih gradova. Pa da smo dobili ovaj poklon, to je meni fantastično. Bez glazbe, kafić? Ne, onda nema ono potrebe ići u kafić ako nema glazbe. Prekrasno je, lijep ambijent, ljudi ima puno, Una je tu, prelijepo je. Možete li zamisliti sjediti u kafiću bez glazbe? Bez glazbe? Pa mogu eventualno, ako pijem kavu i s nikim se ne družim. Šta mislite o ovakvom poklon koncertu koji je Hrvatska Kostajnica izborila sebi? Pa mislim da je i zaslužila to. Kako se vama sviđa poklon koncert Nene Belane? Predivan, pogotovo u ovakvom predivnom prirodnom okruženju uz rijeku Unu, fantastičnom. Hvala. Možete li vi zamisliti svoj najdraži kafić bez glazbe, bez muzike? Ne. Idem u kafić gdje svira moja glazba, većinom to je isto društvo, ista muzika i tamo je najbolji provod. Bez glazbe nema zabave? Nema. To je prva, koliko znam, prva takva akcija ZAMP-a ikad. Pa mi je čast da su baš mene odabrali kao ono koji će prvi ispromovirati tu akciju. Akciju u svakom slučaju podržavam. Ljudima treba dizati svijest o vrijednosti, važnosti glazbe i na koji način to sve skupa funkcionira. Ma
još jedan aplauz za našeg Lea.